Kada razmišljate o tome što želite raditi kad odrastete, što vam prvo padne na pamet? Naravno, da biste radili posao koji želite i volite, potrebno je završiti školu ili fakultet gdje ćete steći vještine i znanja potrebna za obavljanje određenog posla. Također, završavanjem škole ili fakulteta dobit ćete svjedodžbu, odnosno diplomu, koju će poslodavac tražiti prilikom zapošljavanja. Osobe koje imaju viši stupanj obrazovanja mnogo prije i lakše nađu posao, te rade na bolje plaćenim radnim mjestima. Osobe nižeg obrazovanja, na primjer one koje nisu završile osnovnu školu, nažalost nemaju mnogo prilika i vrlo teško mogu pronaći posao ili rade na poslovima koji su slabo plaćeni. Zbog toga je važno steći što bolje obrazovanje. Za upis u srednju školu potrebne su dobre ocjene, što znači da već u osnovnoj školi treba imati što bolji uspjeh, kako biste mogli upisati srednju školu koju želite. Također, za mnoga zanimanja nije dovoljno završiti srednju školu, već je potreban i fakultet, a za upis fakulteta potrebno je završiti srednju školu u trajanju od 4 godine. Romski učenici i učenice, nažalost, vrlo često odustaju od obrazovanja. Neki napuste već osnovnu školu, većina ih završi samo osnovnu i ne upiše srednju školu, a vrlo malo ih upiše fakultet. Srednju školu, koja je odskočna daska za kasniji uspjeh u poslovnom životu, pohađa samo 30% romskih učenika. Vrijeme je da se to promijeni. Da bi se romskoj djeci olakšalo obrazovanje, kako bi upisali i završili srednju školu, u sustavu obrazovanja postoje prava i pogodnosti koje romske učenice i učenici mogu iskoristiti. Nabrojimo ih. Učenici i pripadnici romske nacionalne manjine koji su živjeli u otežanim uvjetima imaju pravo na 2 dodatna boda prilikom upisa u srednju školu. Na taj se način povećava broj bodova koje imaju na temelju ocjena, a time i šanse da upišu željenu srednju školu, čak i ako nemaju dovoljno dobre ocjene. Kako se ostvaruje pravo na 2 dodatna boda? Pri upisu u srednju školu potrebno je priložiti preporuku Vijeća romske nacionalne manjine ili registrirane romske udruge. Za vrijeme pohađanja srednje škole, romski učenici imaju pravo na novčanu stipendiju Ministarstva znanosti i obrazovanja. U školskoj godini 2020. i 2021. ova stipendija iznosila je 700 kuna mjesečno. Svake godine u rujnu ili listopadu Ministarstvo znanosti i obrazovanja objavljuje poziv za stipendiju na svojim mrežnim stranicama mzo.gov.hr. Poziv vrijedi za učenike prvih razreda srednjih škola koji će po prvi puta primiti stipendiju, ali i za one učenike koji nastavljaju srednjoškolsko obrazovanje. Za prijavu se potrebno obratiti profesorima kako bi škola mogla poslati prijavnicu koju će popuniti zajedno s učenikom. Osim stipendije koju mogu ostvariti kao pripadnici romske nacionalne manjine, romski se učenici srednjih škola mogu odlučiti za stipendiju iz drugog izvora, ako se školuju za deficitarna zanimanja, imaju dobar prosjek ocjena i sl. Primjerice, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja dodjeljuje stipendije za sve učenike koji se školuju za deficitarna obrtnička zanimanja. Na njihovim mrežnim stranicama gospodarstvo.gov.hr možete pronaći više informacija o načinu prijave, rokovima i iznosu stipendije. Pojedine općine i gradovi također dodjeljuju stipendije za učenike srednjih škola, o čemu se možete informirati u gradu ili općini u kojoj živite ili pohađate školu ili na njihovim mrežnim stranicama. Dodatno, učenicima pripadnicima romske nacionalne manjine pokriven je trošak smještaja u učeničkom domu, kada se školuju izvan mjesta svog stanovanja. Smještaj financira Ministarstvo znanosti i obrazovanja, no učenici moraju sami poslati molbu sa svim potrebnim dokumentima na onaj učenički dom u kojem žele biti smješteni. Kada dobiju mjesto, tada osoblju učeničkog doma trebaju napomenuti da su pripadnici romske nacionalne manjine, kako bi im se pokrio trošak smještaja. Prijave se vrše svake godine, obično tijekom srpnja, kada učenički domovi objavljuju natječaje. Slično kao i za pohađanje srednje škole, za romske studentice i studente postoji potpora u obliku mjesečnih stipendija te smještaja u studentski dom. Na samom kraju nabrojit ćemo sve pogodnosti vezane uz srednjoškolsko obrazovanje za učenice i učenike koji pripadaju romskoj nacionalnoj manjini. 2 dodatna boda prilikom upisa u srednju školu. Stipendija Ministarstva znanosti i obrazovanja od 700 kuna mjesečno ili stipendije pojedinih gradova i općina te drugih institucija. Plaćen smještaj u učeničkom domu. Iskoristite ove brojne pogodnosti, obrazujte se i ostvarite svoje snove.
Sadržaj emitiranog materijala isključiva je odgovornost Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.